Dobar večer, vrijeme su odgovornosti. Evo, posrećilo nam se jer je naš gost, od kako je potresa na Baniji, to smo već više puta govorili i danas nastavljamo s ovom serijom emisija posvećenih potresima. Dakle, naš gost je izuzetno zaposlen non stop na terenu. To je predsjednik Srpskog narodnog vijeća i kasnije ćemo ga malo bolje predstaviti, profesor Milorad Pupovac. Profesore, dobro večer, kako ste? Dobro večer, hvala na pitanju. Dobro sam s vama u društvu i s vašim gledaocima. Sasvim sigurno dobro. A poslovi koje radimo čine da budemo bolji nego što bismo inače možda bili. Hvala vam, profesore. Ajmo, kao što je red u svakoj našoj emisiji, što preciznije, što korektnije predstaviti našega sugovornika. Dakle, profesor Milorad Pupovac je rođen 5. studenog 55. u Dalmaciji, u mjestu Ceranju Donjem, to je općina Benkovac, i studirao je na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, gdje je završio studij opće lingvistike i filozofije. Nakon toga je magistrirao na odsjeku za filozofiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Ljubljani, da bi nakon toga doktorirao na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. On je lingvist, bavi se već niz godina onime što zapravo i predaje u ovom semestru, a to je jezik u javnoj i interpersonalnoj komunikaciji, dakle ono što nazivamo javni jezik, a osobito je to važno u politici, pa ćemo ga nešto o tome u drugom dijelu emisije pitati. Dakle, on je zaposlen na katedri za primijenjenu lingvistiku Filozofskog fakulteta, rekoh, u Zagrebu, i predaje, osim javnog jezika, predaje etiku govorenja. To kako i što govorimo je jako važna stvar, i semantiku razumijevanja. Inače, Milorad Pupovac ima jezik, ima nastup koji mnogi koji ga prate godinama ga ističu kao jednog vjerovatno najboljeg govornika koji imamo u političkoj sferi, ne samo u Hrvatskoj nego i šire. Dakle, vrlo dobro koristi jezik, vrlo je razgovjetan i to će nam jako puno pomoći da nam pomogne profesor shvatiti što su prioriteti na Baniji, i zbog tih prioriteta vi ćete, kao i u proteklim emisijama, biti pozvani da pomognete. Znam da je veliko srce Bosne i Hercegovine, mi smo već objavili sve što je do sada vaša zemlja i vaši građani napravili, što su napravili za unesrećene na Baniji. Svaka emisija ima radni naslov, pa će radni naslov ove misije biti i naziv humanitarne akcije Banija je naša kuća. Tako se zove naša emisija. Kao i humanitarna akcija Srpskog narodnog vijeća, Banija je naša kuća. Profesor Pupovac već duži niz mandata je saborski zastupnik. Sad je to 10. saziv Hrvatskog sabora, koji je počeo u julu mjesecu prošle godine, izabran kao čelnik samostalne demokratske srpske stranke. Kao takav on je član dvaju kluba zastupnika, dakle klub zastupnika samostalne demokratske srpske stranke, i pošto je izabran iz reda srpske manjine, on pripada i klubu zastupnika nacionalnih manjina. Dužnosti u Hrvatskom parlamentu, predsjednik je Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, to će isto biti tema naše emisije, član je Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu, bit će pitanje iz toj oblasti, i član je Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Izabran, kao što znate, kao predstavnik manjine u takozvanoj 12. izbornoj jedinici. Profesore Pupovac, ajmo od početka. Gdje ste bili i koja je bila prva asocijacija kada su 28.1.
i onda onaj razorni 29. potresi pogodili Baniju. Da li se sjećate gdje ste bili i koje su bile vaše prve reakcije? Dakle, prvi potres sam bio u svojoj kući u Zagrebu, u krevetu, i kao i svi ljudi koji su u tom trenutku bili u ranim jutarnjim satima, bilo u krevetu, bilo u pripremi za poslove, dočekali smo taj potres sa strahovima koji su se razbudili u odnosu na potres koji smo imali u martu mjesecu u Zagrebu i potom niz potresa koji su slijedili praktički sve do tog prvog potresa na području Banije, odnosno između Petrinje i Gline. Drugi potres sam zamalo bio u Petrinji i zamalo bio na području na kojem se dogodilo veliko razaranje, ali sam nešto ranije otišao i dospio u svoj ured u Zagrebu i sjedim pored zida koji je ponovo napuknut, ponovo oštećen između sobe u kojoj ja sjedim i sobe u kojoj sjede moji kolege. Dakle, ponovo smo imali doživljaj da su svi ljudi izašli na ulice, ponovo smo imali doživljaj da nismo jedno vrijeme mogli čuti jedni druge, jer su opterećenja u komunikaciji bila iznimna. Ponovo je moja prva pomisao bila da nazovem ljude s kojima sam se družio to jutro, to prije podne, na Baniji, u selu Gornja Bačuga, u gradu Petrinji, posebno paroha petrinjskoga oca Sašu Umičevića. I prvu vijest koju sam od njega dobio jeste da je neposredno pored njegovog parohijskog doma u kojem smo boravili nepunih sat vremena prije ovog teškog potresa stradala jedna djevojčica koja je bila prva javno poznata žrtva i ovog trenutka iskazujem najdublje žaljenje i suosjećanje obitelji, roditeljima, najbližima te djevojčice, kao i svim žrtvama za koje smo tokom dana saznavali da su stradavali na tom području. Kad ste prvi puta kao Srpsko narodno vijeće koncipirali tu već ozbiljnu pomoć preko vaših veza, to ćemo malo kasnije govoriti, stiže pomoć iz Srbije, iz Bosne, iz drugih mjesta. Dakle, kad je Srpsko narodno vijeće nakon tih razornih potresa bio spreman izaći sa prvom velikom akcijom koja se zove Banija je naša kuća? Sutradan. Dakle, mi smo organizacija koja ima odjel za socijalnu humanitarnu aktivnost već nekoliko godina i taj dan, dakle, nakon prvog potresa, kad sam otišao i kada sam razgovarao sa ljudima što im treba, što im je potrebno, stavili smo na raspolaganje ono što smo imali, one kapacitete koje smo imali. Nakon ovog razornog potresa, onda smo počeli se obraćati ljudima koji su nam trebali pomoći u onom što je bilo u tom trenutku najhitnije. A to znači higijenske potrepštine i hrana. I to smo sa svojim kapacitetima počeli kupovati, a onda smo počeli pozivati ljude i ljudi su se pridružili, bilo financijskim donacijama, bilo direktnim donošenjem hrane, bilo direktnim donošenjem odjeće, bilo direktnim donošenjem higijenskih potrepština. I druga stvar koja je odmah nakon toga došla na dnevni red, jer smo vidjeli da ljudi spavaju u autima, da cijele obitelji zapravo, što zbog straha, što zbog činjenice da ne mogu više ući u svoje kuće jer su razorene ili je opasno da borave u njima, je bilo da se nabavi smještaj za njih. Tako da smo krenuli promptno u nabavku kontejnera. I prvi kontejner ili najveći broj kontejnera je došao iz Bosne i Hercegovine, iz područja Republike Srpske, iz najprije Dubice,
a onda nakon toga i Srebrenice, s kojima i dan danas surađujemo i čiji proizvodni kapaciteti zapravo snabdijevaju najveći dio narudžbi koje rade i Mitropolija Zagrebačko-Ljubljanska, s kojom tijesno surađujemo, i Srpsko narodno vijeće, tako da je preko 70 kontejnera naručeno, a preko 60 već isporučeno i još idu narudžbe u narednim danima prema njima, kao i prema nekim drugim proizvođačima koji mogu brzo i promptno i kvalitetno reagirati prema našim zahtjevima. I treća stvar je bila psihosocijalna pomoć. Sredali smo psihički slomljene ljude, što je razumljivo, koji su ostali bez ičega. I trebalo je tim ljudima biti na usluzi. Tako da je naša kolegica, moja zamjenica Aneta Vladimirova, organizirala volontere koji su se razišli po terenu i koji su se našli na usluzi ljudima. I onda je naravno trebalo podići sve volontere, aktiviste koji će se baviti ukupnim humanitarnim radom, dostavom hrane, organizacijom prihvaćanja kontejnera, postavljanja kontejnera, priključivanje na vodu, priključivanje na struju, snabdjevanja tih kontejnera sa elementarnim stvarima kao što su prije svega grijalice, a onda naravno i rešoji, a onda naravno i kreveti itd. Zatim trebalo je organizirati timove ljudi, volontera koji su došli iz različitih dijelova Hrvatske, a koji su došli da poprave korov, da maknu dimnjak, da zatvore neku rupu na krovu ili da zatvore neku rupu u zidu ili da naprave nekakvo improvizirano sklonište za stvari ili za ljude. Potom je trebalo početi organizirati prihvat donacija koje su dolazile u građevinskom materijalu, koje su dolazile u cigli, u crijepu, u cementu, u daskama, u folijama najlonskim, u najrazličitijoj vrsti materijala koja do dana današnjega stiže, evo danas iz Republike Srbije, iz Indije je došlo tri šlepera građevinskog materijala, iznimno kvalitetnog, iznimno kvalitetnih blokova za gradnju kuća od cigle. Jučer je stiglo dva šlepera crijepa iz Kikinde, prekjučer je stiglo 1000 pari čizama. Banija je područje sa mnogo vlage i u selima ima mnogo blata u kišno vrijeme i u snježno vrijeme i to je zapravo njihova osnovna obuća. Sljedeće je nabavka šporeta, nabavka frižidera, sljedeće je nabavka veš mašina, tako da ljudi koliko toliko imaju ono što im je potrebno za život u tim izrazito, izrazito teškim okolnostima i zimski izrazito neugodnim okolnostima po njihovo zdravlje i po njihov svakodnevni život. Hvala profesore. Sad ćemo u nekoliko navrata tijekom emisije pokazati telop Banija, naša kuća, režio. Molim da se prikaže telop Srpskog narodnog vijeća, dakle humanitarna akcija Srpskog narodnog vijeća o kojoj sada govorimo, Banija, naša kuća. Tu imate, to je jedan više valutni račun otvoren u Zagrebačkoj banci. Izvolite sada, molim vas, zapisati taj račun. Imat ćete priliku nekoliko puta tijekom emisije da vidite ovaj telop i imate ovaj SWIFT koji vidite sada za transakcije izvan Republike Hrvatske. Taj telop neka stoji nekoliko, možda minutu, režiju ostavite ga dok profesor Pupovac nama objasni jednu vrlo važnu stvar. Naime, njegov stranački kolega koji ga je i prethodio na mjesto predsjednika Srpskog narodnog vijeća, dakle gospodin Boris Milošević, bio je u parlamentu. Međutim, kod formiranja sadašnje većine u parlamentu, dakle stranka koju vodi profesor Pupovac, Samostalna demokratska srpska stranka, je
sastavnica te parlamentarne većine, tako da je dogovoreno da saborski zastupnik Boris Milošević, koji će nam uskoro biti gost u emisiji, ali sad ne možemo, zaista ima čovjek posla preko glave, jer je on, kao što sam rekao u prošloj emisiji, kad smo razgovarali sa Vesnom Teršelić, Boris Milošević je član tog novo oformilnog stožera koji ima sjedište tamo na Bani u Glini, i Milošević je non stop na terenu, ali nadam se da će naći sad vremena da s nama razgovara i da iz prve ruke nam kaže kako stvari napreduju. Ali sve ove informacije koje daje profesor Pupovac su jako važne. Naime, dogodila se u nizu loših vijesti jedna dobra stvar, a to je da predstavnik srpske manjine se nalazi u vladi u funkciji potpredsjednika zaduženog za ljudska prava i iz te funkcije prelazi, odnosno sačuvao je mjesto potpredsjednika vlade, ali je i potpredsjednik tog novooformljenog stožera. Tako da Srpsko narodno vijeće iz prve ruke od Borisa Miloševića ima vrlo kvalitetne informacije i znate točno koji su prioriteti. Što vam govori Boris Milošević? U kakvim problemima se on sada nalazi i u što se pretvorio njegov život od kako je postavljen na tu funkciju na Baniji? Boris Milošević je de facto zajedno sa potpredsjednikom Tomom Medvedom i potpredsjednikom Darkom Horvatom i drugim članovima toga štaba koji ima sjedište u Petrinji, de facto preselio. I on svoju aktivnost kao potpredsjednik vlade za ljudska prava i društvene djelatnosti praktički obavlja iz Petrinje. I glavna njegova aktivnost, glavna njegova dužnost jeste koordiniranje ukupnog posla koji vlada i koji država obavlja sada na području pogođenim potresom, na području Banije. On je desna ruka potpredsjedniku Medvedu, koji je zapravo prvi čovjek toga štaba, i iznimno je značajno i dragocjeno što koordinira aktivnosti između toga štaba i aktivnosti koje radi Srpsko narodno vijeće i Mitropolija Zagrebačko-Ljubljanska, kao i druge organizacije koje čine jedan konzorcij pod kišobranom Crvenog križa ili Crvenog krsta Republike Hrvatske, a to su, dakle, ovim redom Solidarna, Srpsko narodno vijeće, Sloga, dakle, organizacije koje su najaktivnije nevladine organizacije i koje su po kapacitetu i financijskom, a i po kapacitetu organizacijskom, Srpsko narodno vijeće najjači organizacijski kapacitet ima, zato je dalo sekretara te koordinacije i to je naš udio u toj koordinaciji, jer mi ga kao vijeće financiramo. Tako da te aktivnosti se koordiniraju, to znači koordinira se aktivnost Hrvatske vojske koja treba dovesti neki kontejner ili neku kućicu. Treba raskrčiti put, pripremiti teren da vozila mogu doći u ta brdovita područja, često nepristupačna. Zatim koordinira civilnu zaštitu koja obavlja najveći dio prihvata i prijevoza bilo pokretnih kućica, bilo kamp kućica, bilo kontejnera i naravno Crvenog križa, čiji volonteri obilaze ljude i dostavljaju im hranu, dostavljaju im lijekove zajedno sa našim volonterima, i to je doista, doista obilna koordinacija. Koordinira aktivnosti Hrvatske elektroprivrede, tako da se na vrijeme, kada stigne kontejner, mora doći električar. Kada stigne kontejner, morao bi doći i vodoinstalater. Dakle, kada stigne kontejner, mora odmah doći kamion koji će dovesti krevete, koji će dovesti grijalice, koji će dovesti prve najnužnije potrebe. Ukoliko to kontejneri u sebi nemaju, a najčešće nemaju, jer je najvažnije bilo da se što je moguće prije dostavi kontejnera, a ne da se gradi unutra već namještene kontejnere ili kad su potrebi kamp kućice. Dakle, iznimno je dragocjeno što je Boris Milošević tamo, iznimno je značajno što to dodatno doprinosi jednoj vrsti dobrog odnosa između Hrvata i Srba na području Sisačko-moslavačke županije, na području Banije,
što to dobro doprinosi međuetničkoj atmosferi u Hrvatskoj. Pa smo onda vrlo brzo nakon toga vidjeli da su tim primjerom išli i nadbiskup zagrebački kardinal Bozanić i mitropolit zagrebački mitropolit zagrebačko-ljubljanski Porfirije, koji su također manifestirali bliskost između dviju crkava. Još ću htio nešto reći. Srpsko narodno vijeće je iznimno obzirno na pomoć drugima i na suradnju s drugima. Tako radimo da sve što dobijemo dijelimo sa našim sugrađanima hrvatske nacionalnosti, sa komunalnim poduzećima, bilo grada Gline, bilo grada Petrinje. S druge strane, da pomažemo islamskoj zajednici koja ima svoje institucije. Merhamet se našao, na primjer, u Sisku u krizi oko pripremanja i repariranja kuhinje koje su imali, pa smo uplatili jednu financijsku donaciju da mogu oni imati. Društvo slijepih osoba koje su sada posebno pogođene također. Bolnici Sisačkoj u kojoj je došlo do oštećenja je Srpsko narodno vijeće zajedno sa općinom Vojnić i općinom Krnjak doniralo sredstva i doniralo materijal tako da se može što je moguće hitnijem postupku izvršiti popravke na pojedinim odjelima u toj bolnici. Romskoj zajednici koja ima i na području Siska, ali i pod Petrinje, a isto tako i na području Gline, je također javna pažnja koju osiguravamo preko svojih medija i preko novinara koje imamo kao što su Novosti i Portal Novosti, ali istovremeno i dostava hrane i dostava pomoći u tom pogledu. Tako da nastojimo pomoći što je moguće više. Također smo neposredno nakon potresa, kad smo čuli da je u Kostajnici na bosanskoj strani došlo do značajnog oštećenja i da su ljudi morali izaći iz svoje kuća, Srpsko narodno vijeće na čelu i Samostalna demokratska srpska stranka na čelu sa potpredsjednicom Draganom Jeckov, koja je predsjednica našeg poslaničkog kluba u Saboru, otpremila jednu značajnu količinu donacije u hrani prošli tjedan, prošlu sedmicu, koju su organizirali i prikupili naši sugrađani iz područja Istočne Slavonije. U subotu ćemo ona i ja otići i isporučiti 500 paketa hrane i paketa higijenskih potrepština koje smo odvojili od onoga što smo skupili kao donacije, jer smatramo da je neophodno da pokažemo solidarnost koja je vjerojatno simbolička u odnosu na sve potrebe koje ljudi mogu tamo imati, ali solidarnost zato što smo i mi prvu značajnu donaciju za kupovinu kontejnera dobili od Banja Luke i ovo je naša gesta uzvratna i s druge strane naša gesta solidarnosti i preko granice. Više puta je ovdje spomenuti Caritas i Crveni križ, pa ću sada zamoliti režiju da pokaže naš drugi telop. Znate da smo u prošloj emisiji dosta inzistirali oko toga i to je važna stvar. Znate, vi nazovete ta dva broja koja ćete sada vidjeti. Bez obzira na kojem teleoperateru ste pretplaćeni na teritoriju gdje živite, dakle, teleoperateri su se dogovorili, izašli su sa dva broja, 17764, ako biste htjeli donirati Caritasu, i onda Caritas preusmjerava sredstava, jel da, kolegama u Hrvatskoj, ili 17023, ako biste htjeli dati Crvenom križu. Dakle, svaki poziv, za vas je to jako mali novac, dvije marke, dvije konvertibilne marke, ali zamislite da hiljade ljudi koji zove, koji gleda ovu emisiju ovog časa, tijekom emisije ili kada emisija završi, okrene broj 17764 za Caritas ili 17023 za Crveni krst ili križ i to te vaše male donacije od dvije marke, kad se skupe, to je veliki ozbiljan novac. Caritas Varaždinske biskupije, odnosno nacionalni Caritas čiji je šef Varaždinski biskup je već dogovorio
stotinjak potpuno opremljenih kontejnera proizvodi, se sve proizvodi u Hrvatskoj. Dakle, sa bilo koje strane, je li to Crveni križ, je li to Caritas, je li to Srpsko narodno vijeće, je li to vlada Srbije, Vučić se je požurio i odmah je uplatio 1 milijun eura. Dakle, Banja Luka je uplatila, Napredak je uplatio, male općine kao što je Rama u Bosni i Hercegovini, mnogi ljudi, mnogi građani, doktor iz Gavran Kapetanović je odmah uskočio u pomoć u ime svoje bolnice u Sarajevu i rekao kolegama u Dubravi i na Rebru u Zagrebu, šta god trebate, samo javite, evo nas i naše doktore. Dakle, vidite koliko je važno. Ima jedna rečenica u novoj kolumni Rade Šerbeđije na portalu Autograf. Odite vidjeti to kako lijepo Rade Šerbeđija reagirao. On je posudio svoj glas za jedan spot zaklade Solidarne, gdje se isto traži pomoć i uskoro ćemo imati u našoj emisiji tajnika zaklade Solidarnosti, gospodina Ivana Blaževića, koji će nam govoriti pak šta sve je zaklada Solidarna, koja je isto skupila preko 1 milijun eura i više. Dakle, tu je sada važno pomoći gdje god čujete, na koji bilo koji način da čujete, javite se, molim vas. Znate, 2 marke, mala je stvar, 17764 za Caritas, 17023 Crveni križ, mala stvar za vas, ogromna za Baniju. Profesore Pupovac, kaže mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije Perić, neki dan je bio na terenu kad su prvi kontejneri stizali u sklopu vaše akcije Banje naša kuća. Mislim da je bilo u petak navečer u Petrinji kod sportskog centra stigla je donacija 22 kontejnera iz Bosne i Hercegovine, dakle Bosanska Dubica i Srebrenica, to ste spomenuli. Pored mitropolita Porfirija bili su terenski aktivisti Srpskog narodnog vijeća Miljana Nožinić i Ljuba Varga i kaže Porfirije Periće, pazite koliko je važna ova rečenica. Potres ne zna tko se kojem Bogu moli. Tu smo zajedno u ovoj stvari. Dakle, tu su naši prijatelji muslimani, tu su naši prijatelji pravoslavni, tu su naši prijatelji katolici, svejedno jesu li to domicilni Hrvati ili su Hrvati koji su došli zbog rata sa područja Bosne i Hercegovine. Tu su naši prijatelji ateisti i agnostici. Dakle, naprosto moramo se znati prepoznati u ovoj prirodnoj katastrofi i nepogodi koja je danas pogodila nas, sutra može pogoditi nekog drugog. Bile su poplave, sjećate se kad su bile one ogromne poplave u Srbiji, u Bosni, Hrvatska je pomagala, dakle, molim vas, pomozite. Profesore Pupovac, dajte, molim vas, još jednom nam kažite koji su glavni ciljevi humanitarne akcije Banija je naša kuća. To ćemo više puta naglasiti tijekom emisije. Glavni ciljevi su da ljudi imaju krov nad glavom, da su u toplom, da imaju osnovnu higijenu, da imaju hranu koju još ne mogu sami proizvoditi i naravno da imaju neophodne uređaje koje su im važni da mogu čuvati hranu, pripremati hranu i da mogu održavati ličnu higijenu i higijenu obitelji. To je ovoga trenutka najvažnije. Sljedeće što je najvažnije jeste da onima koji se bave poljoprivredom ili bilo kojim drugim vrstom posla, da im država omogući da to mogu nastaviti raditi. Da se ne događa ono što se događalo prvih dana, a to je da prekupci, da ljudi koji su bezdušni dolaze i nešto što vrijedi 1.000, 1.500 eura kupljuju za 300 ili 400 eura, govorimo o jednoj kravi, koja je za njih pravo bogatstvo na tom području, ili o ovcama ili o drugim životinjama. Banija je poznati predio Hrvatske koji je značajno doprinosio proizvodnji hrane, posebno proizvodnji mesa i mesnih prerađevina u tvornici, svima poznatoj tvornici Gavrilović. Tako da mora se sačuvati maksimalno toga. Sljedeći korak je naravno da svi imaju osjećaj sigurnosti, da nema nikakvih pljački, da nema nikakve diskriminacije, da nema nikog da je zapostavljen,
zatim da medicinski timovi, zdravstveni timovi, medicinske sestre, liječnici obilaze ta područja, provjeravaju, ne čekaju da ljudi dođu u bolnice već bolesni ili teško oboljeli ili bilo što drugo, a ako su kronični bolesnici, nego da im pomažu da dođu do liječnika, bilo u Sisku ili u Petrinji, ako su bolnice u radnom stanju, ako ne, onda do Zagreba. I naravno ove elementarne stvari provjere njihovog zdravstvenog stanja. A dugoročno gledano najvažnije je sada da se počne stvarati plan obnove kuća i da se počne stvarati plan obnove ekonomskog života na tom području. Banija je naime posljednjih 30 godina kao i značajan dio drugih područja Hrvatske, ali rekao bih Banija možda više od ostalih, bila zapostavljena i zaboravljena zemlja nakon 1995. godine, nakon vojnih akcija Oluja, u kojem je siromaštvo golemo, u kojem su napori da to promijenimo mi kao zastupnici srpske zajednice nailazili na brojne otpore i oko obnove kuća i kod reelektrifikacije i kod obnove puteva i naravno posebno obnove privrednog života, naročito poljoprivrede. Dakle, ono što je neophodno jeste da se hrvatska vlada i hrvatska država osvijeste na ovom primjeru i da stvore plan ukupne obnove života, ne samo kuća, kao što je to činjeno nakon rata. Obnovi se kuća i pusti se ljude da žive u tim kućama, u pravilu nedovoljno završenima, nerijetko i slabo građevinski izvedenima, pa su lako stradale u ovom potresu, nego da to bude odmah praćeno ekonomskom revitalizacijom. I mi u Srpskom narodnom vijeću formiramo tim koji će nama pomagati, ali pomagat će i vladi Republike Hrvatske, posebno preko nas koji smo zastupnici u Saboru, a to je da stvaramo plan ekonomske revitalizacije, stvaramo prijedloge ekonomske revitalizacije. Ne može biti da je kaznionica u Glini zapravo najveće mjesto zapošljavanja ljudi. Ne može biti da se Glina vratila na razdoblje prije 63. godine. Ima nešto više struje, ima nešto više komunalne infrastrukture, ali kad je posredi demografsko stanje, to je devastirano stanje. Kad je posredi zaposlenost i mogućnost zapošljavanja, to je pustinja. U Petrinji je nešto bolje zato što postoji Gavrilović, ali ni tamo, nažalost, kao ni u Sisku, okolnosti nisu takve. Zato hrvatska vlada, zato vlada Andreja Plenkovića, čiji smo mi dio kao samostalna demokratska srpska stranka, mora biti svjesna da je obnova Banije ima dva lica, odnosno ima tri lica. Prvo lice je obnova normalnosti u odnosima među ljudima različitih nacija, različitih vjera. I to se sada pokazalo u ovim prvim danima da to funkcionira i da je moguće. Uz sitne incidente koji jesu nekad neugodni i nećemo ih spominjati, ali je moguće. Golema većina ljudi. Mi ćemo sutra isporučiti kontejnere hrvatskim obiteljima u Petrinji. Mi ćemo sutra pomoći posjetiti obitelj koje smo pomogli da joj dođe statičar, da joj dođe grijalica, da joj se postavi dimnjak tako da može naložiti svoju peć i da može bez straha spavati u svojoj kući. I isto tako, drugo lice je da kuće budu solidne. Većina kuće na Baniji su nažalost bile ili trošne ili su bile nesolidno građene, ili su putevi do njih veoma, veoma zapušteni. Sada je prilika da se to promijeni. Sada je prilika za neku vrstu New Deala Hrvatskoga. Sada je prilika za to da Hrvatska država pokaže da na mjestu koje je bilo zaporavljeno i zapušteno se ona vraća kao država koja će biti funkcionalna i koja će stvarati prosperitetne uslove za živote ljudi, a to znači dovoditi radna mjesta, dovoditi, pojačati poljoprivredu, obnoviti industriju tamo gdje je moguće,
i ojačati i obnoviti institucije i obnoviti sakralne objekte i kulturne objekte kojih na tom području ima. Sve je to bilo u velikoj mjeri zaboravljeno. Molim sada režiju da još jednom objavi telop naš apel. Banija je naša kuća, imate pred sobom račun otvoren, više valutni račun u Zagrebačkoj banci, imate dole Swift, pogledajte to dobro, zapišite, molim vas, nije bitan vaš iznos, važno je da nešto uplatite, jer to će doći u sigurne ruke, jamčim ja svojim imenom i prezimenom da Srpsko narodno vijeće je vrlo čestita organizacija i da će to stići u ruke ljudi koji to stvarno trebaju. Dakle, Banija je naša kuća, to je radni naziv naše emisije i to je ključna, najvažnija trenutna humanitarna akcija Srpskog narodnog vijeća. Dakle, profesore, rekli ste da je ovo što se dogodilo između Božića po gregorijanskom kalendaru i Božića po julijanskom kalendaru, kojeg vama čestitam kao pravoslavnog vjernika, čestitali smo svim pravoslavnima prošloj emisiji, ali vama danas čestitamo Božić, ima snagu, tako misli recimo Porfirije Perić, mitropolit s kojim sam ovih dana puno razgovarao, ima snagu biti mostom. Ljudi su se prepoznali u ovoj tragediji. I meni se jedna slika ovih dana jako, jako urezala i jako mi puno govori. Pa vas molim da komentirate tu sliku. Znate, 95. godine, o tome sam ja kao novinar dosta pisao, među prvima možda, hrvatska vojska i hrvatska policija i neka razularena banda, da je tako nazovemo, povratnika, je napravila užasne zločine nad preostalim Srbima tijekom, a osobito nakon završetka vojno-redarstvene akcije Oluja. I ta hrvatska vojska je bila okaljana, zaprljana. Dakle, govorili smo više puta u ovoj emisiji da nije istina ono što je govorila Kolinda Grabar-Kitarović i što su neki drugi ponavljali da je Oluja čista kao suza. Ne, to nije točno. Dogodio se masovni egzodus, najmanje 250.000 domicilnih Srba je u strahu najvjerojatnije bilo prisiljeno napustiti, a činjenice su govorile u prilog da je moglo biti puno više mrtvih u tim obračunima sa srpskom manjinom. I pazite sad, ta hrvatska vojska koja je za mnoge ljude bila simbol nečega ružnog, sada postavlja kontejnere i ta slika, meni je ta slika fantastična. Dakle, noć je, hladnoća na Bani, mitropolit Porfirije, volonteri Srpskog narodnog vijeća, Hrvati, Srbi, Muslimani, Bošnjaci, Romi, u potrebi i hrvatska vojska postavlja kontejnere tamo gdje se 95. godine dogodilo nešto ružno. Meni je ta slika fantastična. Kako vi to doživljavate? Pa cijela priča je krenula zapravo već negdje početkom augusta odlukom Samostalne demokratske srpske stranke i HDZ-a, vlade Andreja Plenkovića i nas i Samostalne demokratske srpske stranke, uključujući potpredsjednika vlade Borisa Miloševića, da krenemo graditi drugačije odnose između Hrvata i Srba, između Hrvatske i Srbije općenito, ali prije svega Hrvata i Srba. I od tada dvojica ljudi, jedno je Tomo Medved, koji je hrvatski general i potpredsjednik vlade, a drugo je Boris Milošević, potpredsjednik vlade i Srbin u Hrvatskoj, od kojih je svaki imao gubitke u ratu. Medved je izgubio brata, a Milošević je izgubio baku. Svako je imao i ima svoje traume. I mi smo te traume uzeli kao povod za
pokušaj da gradimo drugačije međusobne odnose, da mijenjamo sjećanje na rat, da ga upotpunimo time da saznamo kako su stradali jedni i drugi, da kažemo jedni drugima ono što je trebalo reći ranije, a to je da nam je žao, i da pokažemo i iskažemo to. I to je otvorilo što što u Hrvatskoj unutar protivljenjima kod nekih grupacija, unatoč pokušajima da se to na neki način ocrni ili onima koji to nisu mogli razumijeti u prvi mah. Dakle, vojska je postala jedan od glavnih aktera pomaganja ljudima. Jedan od glavnih aktera koji stvara infrastrukturne potrebe za što je moguće bržu dostavu svega onoga što je ljudima neophodno. I komunikacija koja ide između naših aktivista na terenu, mislim na aktiviste Srpskog narodnog vijeća, na članove štaba koji ima sjedište u Petrinji, kao što je potpredsjednik Milošević i državna tajnica Spomenka Đurić, također iz redova srpske zajednice, je besprekorno. I juče sam gledao komunikaciju u njihovoj grupi koju imaju preko Vibera o svim stvarima koje rade i koje dogovaraju i u kojima reagiraju, šta je potrebno napraviti, je bila posebno vođena rasprava o potrebi da se zahvali pripadnicima Hrvatske vojske, generalima, pukovnicima, ljudima, poručnicima koji operativno, podporučnicima koji operativno dolaze na teren i sudjeluju u postavljanju tih kontejnera vodeći svoje timove u tom poslu. Tako da, i jučer kad smo bili u Majskim Poljanama, pored Gline, također su došli pripadnici Hrvatske vojske koji su trebali osigurati da jedan dio hrane koji su ljudi ostavili bude sklonjen na sigurno mjesto. I komunikacija u tom pogledu doista, doista na nivou kakav treba biti i kakav profesionalna vojska u uređenoj državi ima prema svojim građanima. Već je jako puno ljudi dobilo kontejner, ali još jako puno ljudi čeka kontejner. Sigurno najmanje 1000 kontejnera još nedostaje, tako da vas lijepo molim, apeliram na vas, molim režiju da stavi naš telop sa telefonima, dakle 2 marke, svaki poziv 2 marke, bez obzira u kojem ste teleoperateru dogovorili uslugu, teleoperateri su se dogovorili oko zajedničkih brojeva. Ako nazovete 17764, možete po pozivu donirati 2 konvertibilne marke Caritasu. Ako nazovete 17023 preko Crvenog križa Krsta, i ta vaša pomoć, vjerujte mi, ide u sigurne ruke. Ponavljam, 17764 za Caritas, 17023 za Crveni križ. Gledate to sada na ekranu, zapamtite, zapišite, molim vas, ove brojeve i što je najvažnije, nazovite. Jer ovo što govori profesor Pupovac, dakle ova dobra klima suradnje koja je uzorna, imamo ekscesa, čuli smo jednog biskupa, nećemo ga spomenuti da ne pokvarimo emisiju, koji je govorio ružne stvari prošle nedelje. I gospodin Pupovac se vrlo često nalazi kao meta govora mržnje, ali to su mali ekscesi. Dominantna je klima ta da su se ljudi prepoznali u muci, da si pomažu. Evo neki dan simbolički, rekao je Milorad Pupovac, Porfirije Perić, mitropolit je pošao u katedralu i u nadbiskupski dvor, vidio je razmjere te ogromne štete. Zajedno su prošetali rame uz rame. To je povijesna fotografija. Šteta što toga nema češće i više. Dakle, zajedno su hodali od katedrale do pravoslavnog hrama na Cvjetnom trgu i Bozanić, kardinal, je pogledao štete na hramu na sjedištu mitropolije Zagrebačko-Ljubljanske. Imali su jako dobre, vrlo izbalansirane, vrlo važne izjave za medije gdje su se i kardinal i mitropolit složili da je sada najvažnije dati krov
nad glavom ljudima. To je ovo što radi Srpsko narodno vijeće, to je prioritet. Ljudi su, vjerujte mi, još uvijek u automobilima, u šatorima, u kombijima. Vidio sam jučer sliku peteročlana obitelj ugurana u kombiju. Na minus tri, na poljani jednoj, na snijegu. Molim vas, pomozite da ti ljudi što prije dobiju krov nad glavom. A hramovi, doći će vrijeme da se o tome razgovara. Sad je najvažnije izaći ljudima koji su hladni, u hladnoći, kojima treba hrana, kojima treba krov, kojima treba grijanje. Profesore Pupovac, sad ću vas nešto kratko pitati o vašoj struci. Pošto ste vi lingvist i predajete, kao što smo rekli na početku emisije, jezik u javnoj i interpersonalnoj komunikaciji, dakle ono što zovemo javni jezik, a predate i etiku govorenja i semantiku razumijevanja. U čemu prepoznajete najveće probleme kad političari komuniciraju međusobno i kad se oni obraćaju nama, svejedno bili mi samo novinari ili novinari građani, novinari građani, gdje vidite vi poteškoće kao stručnjak za komunikaciju? Prvo, naši jezici, kako god ih mi zvali, su previše nacionalno obojeni i previše služe kao nacionalni simboli i identitetska sredstva, a premalo kao javni jezici i kao jezici javnog saobraćanja i javnog komuniciranja. Previše ti jezici služe za to da potiču predrasude i da potiču međusobno nerazumijevanje i istovremeno loše osjećaje jednih prema drugima ili samo jednih od sebe samih pa prema kome god to moglo biti. A premalo za ozbiljne rasprave. Jezik je javan samo onda ako dođe do argumenta i do argumentirane rasprave. A argument i argumentirana rasprava može biti vođena samo ako je vođena razumom i razborom. A mi u našim jezicima smo još uvijek daleko od toga. I mi u Hrvatskoj, a neću se sada usuditi govoriti ni o Bosni i Hercegovini, ni o Srbiji, jer ne živim tamo iako pratim sve. Dakle, izgubili smo kulturu javnog komuniciranja. Previše emocija, previše ružnih riječi, previše olakih poruka, previše je nečega što zapravo narušava mogućnost da se jezikom služimo kao sredstvom javnog sporazumijevanja i da politika bude djelatnost koja će ljude činiti boljima. Kao što to znamo još od starih antičkih vremena, od najvećih državnika antičke Grčke, da politika služi tome da ljude čini boljima, da društvo čini boljima. Mi, nažalost, to ne uspijevamo. Nas je potres u ovom slučaju, nije nas jezik, nego nas je potres protresao i učinio boljim ljudima i pokazao da možemo biti bolji ljudi nego li što su to naše javne komunikacije i naše javne rasprave. Kakav je jezik koji vi čujete i koji se koristi u parlamentu? Je li se on nešto popravio u odnosu na vrijeme, recimo, kad je HDZ bio pod vodstvom Tomislava Karamarka, kad smo slušali o Kevinim jamama i o nekakvim užasnim obračunima, je li sada jezik nešto bolji? Je li ta vaša koalicija Srpsko-Hrvatska sa još nekim elementima drugih stranaka, da li je ta vaša koalicija donijela neki pomak prema boljemu u toj kvaliteti komuniciranja o kojoj govorite? Vrijeme o kojem govorite, dakle, vrijeme vodstva gospodina Karamarka i drugih u Hrvatskoj je bilo vrijeme u kojem je bio jezik prijetnji, u kojem je bio jezik širenja predrasuda
i poticanja na mržnju. A danas je toga manje i znatno manje. Nije bio samo Tomislav Karamarko, bili su i druge nevladine organizacije, bilo je i predstavnika crkve, bilo je različitih ljudi koji se danas mnogo manje čuju nego što su se čuli u to vrijeme. Dakle, to je bilo razdoblje doista opasnih jezičnih poruka. A s druge strane, danas toga imamo manje. Ali imamo neku vrstu takmičenja u tome ko će više reći, ko će brže reći, ko će kome doskočiti i ko će koga zaskočiti. A ne imamo dovoljno odgovornosti za raspravu prema tome što su stvarni problemi ovoga društva. Takmičenje među strankama i među govornicima, polemika kao neka vrsta ratovanja riječima je uvijek neizbježna. Sukobljavanja riječima je uvijek neizbježna i dobrodošla i čini živost političkog života i javnog života. Ali ako se u tome izgube problemi, ako se u tome izgube ciljevi društva, onda to također nije dobro. Dakle, potrebno je da napravimo još jedan korak od takmičenja i od potrebe za takmičenjem da napravimo još nešto, a to je da ciljamo na stvari koje su od interesa za društvo, koje su od interesa za svakog čovjeka u ovom društvu i da se služimo onom vrstom sredstva koje jezik u konačnici čini javnim jezikom, a to je argumentirana rasprava. Dobro argumentirana rasprava temeljena na znanjima, temeljena na dokazima, temeljena na čvrstim ili važećim ili opravdanim argumentima. Mimo ovih vrlo važnih prioritetnih stvari koje Srpsko narodno vijeće radi pod krovnim nazivom Banija je naša kuća, koji su drugi važni projekti na kojima SNV nastavlja raditi? Sjećamo se i parlamentarnih izbora, pa prije toga izbora za Europski parlament, kada je Hrvatska bila upoznata s jednom vrlo pametnom kampanjom gdje ste komunicirali čirilicom i latinicom na plakatima i u spotovima. Imamo još uvijek taj problem čiriličnih natpisa u Vukovaru. Čeka se valjda prigodno, pametno neko vrijeme da se to pitanje riješi. Pitanje je hoćemo li moć na vrijeme ove godine imati zakazan ovoj godina popisa stanovništva u Hrvatskoj, pa ćemo vidjeti brojke, da li se čekaju te brojke. Dakle, govorite nam malo par minuta o inače ovim drugim vrlo važnim projektima SNV-a. Na pitanje međuetničke tolerancije i pitanje povjerenja građanskoga, međureligijskoga i međuetničkoga u Hrvatskoj je još uvijek važna tema. I mi tome nastojimo doprinijeti što je moguće više. To znači i pitanje ravnopravnosti ćiriličnog pisma u odnosu prema dominantnome latiničnom pismu tamo i gdje za tim postoji potreba unutar srpske zajednice, a posebno da se skine omraza, s kojim se skine jedna vrsta negativnog doživljaja, mržnje prema ćiriličnom pismu, koja je stvarana od 2012. godine, pa sve praktički do nedavno. Dakle, važno je da se to unaprijedi. Ono što je još važno jeste da djeca u školama imaju slobodan osjećaj da mogu biti to što jesu, da mogu biti podučavana sadržajima koji su značajni za nacionalnu grupu predmeta zajednice koje pripadaju, kad je reč o kulturi, kad je reč o historiji, kad je reč o književnosti, kad je reč o pismu, kad je reč o geografiji, kad je reč o muzici. Dakle, o stvarima koje bi bilo najnormalnije da mogu učiti ili zajedno u razredu sa svojim kolegama, sa svojim vršnjacima iz klupa, ako su u Vukovaru ili u nekom drugom mjestu, u Kninu,
a ako ne, onda da uče u zasebnim prilikama, u zasebnim satovima, u zasebnim odjelima ili u zasebnim školama. Zatim je jako važno pitanje razvoja. Mnoge sredine u kojima žive pripadnici manjina, posebno srpske zajednice, su daleko ispod prosjeka razvijenosti u Hrvatskoj. I mi posvećujemo veliku pažnju tome već dugi niz godina, nažalost sa prekidima u jednom razdoblju koje je rezultat bilo obnove izrazito snažnog nacionalističkog raspoloženja u pojedinim političkim strankama pa i vladama. I to sada obnavljamo zadnjih godina i značajna sredstva se usmjeravaju, dodatna sredstva da se to dogodi. Zatim, to je obnova institucija i obnova mjesta koja su važna za Srbe u Hrvatskoj, dakle vjerskih institucija. Treba reći da, na primjer, obnova katedralnih hramova kakav je u Dalju ili kakav je u Plaškom ili kakav je u Pakracu pravoslavne crkve je od goleme važnosti, ili kakav je u Skradinu ili kakav je u nekim drugim mjestima, da se sada su na redu obnova novi eparhijskih domova koji su bili porušeni u ratu, kao što je Pakrac, koji je na sreću pod vodstvom vladike episkopa Jovana već u završnoj fazi obnove, ali još mnogo posla oko toga. Tek smo na početku obnove eparhijskog sjedišta Gornjokarlovačke eparhije u središtu samoga Karlovca. I tu je potreban golem napor i golema pomoć. U manastiru Krka potrebno je urediti muzejski prostor za bogatu riznicu ikona koje se trebaju vratiti iz Srbije da bi mogle biti izložene u tom prostoru. I slična stvar je naravno sa izrazito bogatom riznicom u Gornjokarlovačkoj eparhiji. Osim toga, srpska zajednica dugo nije imala od Drugog svjetskog rata na ovamo, imala svoja kulturno na središta u Hrvatskoj. Tako da, nakon Vukovara, gdje se završava Srpski dom, ili nakon Zagreba, gdje je počela obnova u Preradovićevoj ulici u centru grada, prostora koji će biti velika i značajan kulturni centar Srba u Zagrebu, to činimo sa Rijekom, to činimo sa Kninom, to činimo sada sa Glinom, koja nam je također iznimno važna i iznimno bitna. To su sve veliki i značajni projekti i za veću zajednicu, i za zajednicu koja je bogatija i vitalnija nego što je srpska zajednica u Hrvatskoj danas, ali to radimo i to su najkrupniji projekti koje ovoga trenutka činimo, uz naravno pokušaj da jačamo svoje medijsko prisustvo, svoje medijske kapacitete i da ih moderniziramo i uskladimo sa suvremenim tehnologijama i sa suvremenim medijskim alatima. Srpsko narodno vijeće i portal Autograf tijesno surađuju, tako da vi ako dolazite na portal Autograf naći ćete jako puno informacija koje se tiču onih objava u tjedniku Novosti. Imamo posebnu rubriku gdje pratimo najvažnije stvari koje Srpsko narodno vijeće radi, tako da vas pozivam da dolazite redovno na portal Autograf gdje ćete iz prve ruke saznati za akcije i za humanitarne, osobito humanitarne planove koje vodi ekipa ljudi koje predvodi profesor Pupovac. Dopustite, negdje smo pri kraju emisije, još 5 minuta, da citiram mitropolita Porfirija još jednom. Kaže ovako: prirodne katastrofe i nepogode s kojima smo suočeni, s jedne strane bolest COVID-19 koja tiraniše čitav svet, a ovdje kod nas u Hrvatskoj i potresi, ne biraju i ne rade razliku među ljudima. Zemljotres ne zna tko se i na koji način Bogu moli i kojemu se Bogu moli i ne vodi računa o tomu tko pripada kojemu narodu,
nego svakome tko mu je na putu nanosi nesreću. Ako nas upravo nevolje i nesreću gledaju kao jedno i jedinstveno, onda sa naše tačke gledišta treba da još više budemo ujedinjeni i ne promatrati našu zajednicu po principu mi i oni, mi i vi, pa onda jedni druge proglašavati kao potpune negativce, kako bismo onda opravdano mogli jedni prema drugima pokazivati svoje neraspoloženje. Sasvim suprotno. Ovo što danas pokušavamo, profesor Pupovac i ja, jest da postanemo svi zajedno svjesni koliko smo jedni drugima braća i sestre, koliko nas ove neugodne stvari od COVID-a do potresa zajedno ljuljaju u istoj barci. Papa Franjo kad piše encikliku Fratelli Tutti i govori o cjelokupnom univerzalnom bratstvu svih stvorenja, upravo naglašava koliko je važna ta kultura solidarnosti. I zato vas još jednom pri kraju emisije pozivam da podržite humanitarnu akciju Banija je naša kuća. Molim režiju da stavimo telop Banija je naša kuća. Imate tu više valutni račun koje Srpsko narodno vijeće otvorilo pri Zagrebačkoj banci. I ako uplaćujete, bez obzira koliko skroman bio vaš prilog, vjerujte mi, dolazi u prave ruke, jamčim imenom i prezimenom da vaša donacija dolazi u prave ruke. Imate ovdje SWIFT za uplate iz inozemstva. Molim vas, pomozite, jer zapravo pomažući drugima, pomažete sebi. Svi zajedno stvaramo jednu kulturu bratstva i solidarnosti koja može i treba pomaknuti ovaj prostor ka boljemu. Dakle, kad tad, moramo u to vjerovati, čitava naša regija će biti ujedinjena u Europskoj uniji i mi moramo prije toga imati vrlo važne strukture povjerenja. Profesore Pupovac, veliko vam hvala na sudjelovanju u ovoj emisiji. Lijepo vas molim u zadnjih 2-3 minute da pokušate rezimirati ovo što smo danas rekli i ovo čemu je sada u ovim tako teškim trenucima toliko posvećeno Srpsko narodno vijeće. Kao što ste citirali mitropolita Porfirija i golemu moć koju imaju potresi i razornu snagu koju uzrokuju strašna razaranja i stradanja ljudi i patnju ljudi, kako su iskusili ljudi na području Bosne i Hercegovine, bilo da je riječ o Banja Lučkom iskustvu ili Hercegovačkom iskustvu, to je moment da se kod ljudi probudi najbolje. To je moment da ako smo do jučer imali razloga za sukobe, za svađe, da pokažemo da postoji nešto što je više od tih sukoba i svađa, a to je potreba da se usmjerimo i okrenemo jedni prema drugima, a ono što je najvažnije, da gradimo iznova budućnost. Predugo smo u prošlosti rata i ratovanja. Predugo smo u prošlosti razmjenjivanja toga ko je koliko šta kome učinio. Neophodno je da sada konačno nešto počnemo činiti jedni za druge. I to je ono što je moja poruka ovih dana i to je ono što mi činimo ovih dana. O tome što je ko kome učinio u bližoj ili daljnjoj prošlosti ćemo sigurno još razgovarati. Ali stvorimo zdrave temelje za taj razgovor. Pokažimo da smo ljudi jedni prema drugima u ovakvim nesrećama kao što su ove izazvane katastrofom potresa, a onda će biti puno lakše da shvatimo što smo činili jedni drugima i da priznamo koliko smo odgovorni jedni drugima u tim stvarima i da nađemo osnova i oslonac za nastavak života bolji nego što smo ga imali oslonac
i odlogu u proteklim godinama. Veliko hvala. Ušli smo u godinu u kojoj ćemo se morati prisjetiti 80. godišnjicu početka zločinačke nezavisne države Hrvatske, u kojoj su se dogodile strahote poput Jadovno, a onda i Jasenovac. Dakle, bit će prilika da mi nastavimo ovakve razgovore sa predstavnicima ne samo srpske manjine, nego romske, jevrejske i drugih pogođenih manjina od strane ustaškog terora. Ali kao što je rekao profesor Pupovac, ovo je sada vrijeme da udarimo prave temelje, da se to što ćemo si morat kazati, a boli, to bude rečeno iz ljubavi i iz osjećaja velikog poštovanja ne samo prema našoj, nego prema tuđoj boli i tragediji. Dakle, najvažnije je što su govorili Franjo Kuharić i drugi mudri ljudi 90. godina, osobito je to bio pokojni šibenski biskup Srećko Badurina. Dakle, nije najvažnije prozivati krivnju kod drugoga, nego tražiti krivnju u vlastitim redovima i imati kapacitet suosjećanja prema patnji onog drugog. I to je ono što radi, i to vrlo kvalitetno ovih dana, Srpsko narodno vijeće. Veliko hvala, profesore, što ste bili naš gost. Hvala i vama, hvala i televiziji koja je organizirala ovaj razgovor, i posebno hvala svima koji nas gledaju ili koji su nas gledali. Za kraj čestitam mom drugu i prijatelju Senadu Hadži Fejzoviću, koji slavi 30 godina emisije Face to Face. Bio sam jedan od junaka te emisije 90. godina, svi je pamte. Senade, čestitam ti na dugotrajnost. Hvala još jednom našem gostu. U idućem tjednu bismo se trebali moći baviti onim što rade nevladine organizacije poput Solidarne, o kojoj smo puno govorili. Tako da se nadam da ćemo moći nastaviti još jedan dugi niz emisija posvećenih stradalima na Bani. Još jednom veliko poštovanje mom sugovorniku i veliko hvala se vama koji ste uplatili ili ćete uplatiti priloge onako kako smo to danas od vas zamolili. To bi bilo sve za večeras. Dobrota vaša, neka vas prati, poštovanje.